Na području Bosanske Gradiške prije rata živjelo je oko 1500 župljana. Danas ih je samo ostalo oko 200. Župna crkva Svetog Roka jedno je od rijetkih mjesta gdje se mogu okupiti, no nedavno se pojavio problem koji je alarmirao mnoge vjernike i nadležne u Banjalučkoj biskupiji. Naime, došlo je do propadanja i urušavanja crkve. Više u prilogu kolege Predraga Solomona. Posljednjih godina sve više napuknuća na zidovima crkve i zvoni se na krivija. Stručni tim Banjalučke biskupije navodi da je sve posljedica potresa u Petrinji, slijeganje tla pokraj rijeke Save te radova na uređenju trga u Bosanskoj Gradiški. Ova građevina nije građena po današnjem sistemu da je to armirano, nego su zidano sa kamenom, temelji su zidani kamenom, ciglom. Zidovi gore su bili nadvoje isto od cigle. Nema tu betona, nema armature i normalno je da se javi pukotine, to zbog vremena, zbog tektonskih poremećaja. U tijeku su istražni radovi prije obnove crkve. Zbog narušene statike objekta procjenjuje se da će financijski izdaci biti veliki. Iz sigurnosnih razloga mise se do daljnjega neće služiti u ovoj crkvi. Ne daj Bože da se dogodi bilo što, da otpadne samo komad maltera, žbuke sa plafona crkve, nekoga rani, to je već velika nesreća, onda bolje to izbjeći, bolje spriječiti nego liječiti, to je uvijek stara narodna izreka ili mudrost. Prelazimo dole u našu župnu dvoranu, imamo jedan lijepi prostor i tu ćemo sada imati svetu misu i nedeljom i blagdanom i svakim danom i čekat ćemo da se završi obnova, pa bit će nam drago kad to sve završi da ćemo se onda vratiti u obnovljenu i lijepu crkvu Svetoga Roka. Današnja župa Svetoga Roka nastala je u 19. stoljeću odvajanjem od obližnje župe Ivanjske, a gradnja župne crkve dovršena je 1912. godine. Ona je jedan spomenik ovdje kulture, posebno ovoga vjerskoga crkvenoga područja gdje predstavlja tu kršćansku zajednicu i što je zanimljivo za ovu crkvu jeste da je naš trapista brat Ebehard radio projekt na ovoj crkvi odavde od Gradiške pa sve do Banja Luke, sve ove crkve od Gradiške do Banja Luke, to su njegove djela. U župnoj crkvi nalazi se i spomen prostor posvećen svećeniku Kazimiru Višatickom, tadašnjem župniku i bosansko-gradiškom dekanu koji je mučki ubijen 2004. godine. To ne smemo zaboraviti. On je mučenik naše vjere i ovdje ove župe i mi to obilježamo i imamo jednu molitvu koju svaki puta molimo na kraju svete mise, bilo radnim danom, bilo nedeljom ili svetkovinom, molimo njegov zagovor, a molimo i za njega da on bude proglašen isto je podnio mučeničku smrt. Mučeništvo Kazimira Višatickog i svih nevino stradalih župljana, ove nekada brojne župne zajednice, razlog su više da se crkva Svetog Roka spasi od propadanja i urušavanja. Osim toga, to je i prvi vjerski objekt uz granični most na rijeci Savi, na ulazu u ovaj dio Bosne i Hercegovine.